večer, poštovani gledatelji. Dobro nam došli u emisiju Obje strane ogledala. Kao što ste vidjeli i u samom uvodu za emisiju, naš večerašnji gost je poznati osječki frizer, a odnedavna i predsjednik Udruženja obrtnika grada Osijeka, Tibor Vidaković. Tibore, dobro večer i dobrodošao. Dobro večer, evo još vas bolje i ljepše našao. Pitanje koje uvijek postavim na početku gledateljima je ono što su htjeli biti kad su bili mali, pa evo, usmjereno i na tvoju adresu. Pa ja sam u jednoj zaista ranoj fazi svog djetinjstva rekao da ću biti vozač autobusa i da ću od maminog salona napraviti autobusni kolodvor. Dakle, ta ideja nije zaživjela. Nekako sam sve, kada ih već nisam uspio pobijediti, pridružio tim ženama industrije ljepote i evo, uklopio se zaista s puno srca i ljubavi u posao kojim se dan danas bavim. Da, kasnije ćemo još malo više o tom. Idemo se za početak okrenuti onom što je friškije i novije u tvom životu, a to je činjenica da si preuzeo čelnu poziciju u Udruženju obrtnika grada Osijeka. Zbog čega? Pa, moj motiv za sudjelovanje u radu udruženja je dug od faze kada sam se još natjecao kao frizer. Udruženje nam je uvijek bilo nekakva potpora, uvijek je bilo mjesto gdje smo se mogli obratiti i da bi se okupili kao struka, a ujedno i financijski uvijek smo imali nekakvu potporu. Dakle, taj sport je jedan od skupljih sportova i ta potpora je uvijek značila. Ljudi koji su tamo vodili to udruženje su uvijek bili onako nekako na usluzi, bili su dobra ekipa, bilo je lijepih druženja, bilo je i činjenice da ste uvijek na izvorištu informacija vezano o struku, uz propise. Kako se bližio moj početak obrtovanja, jer sam sin majke koja je bila u istoj struci, u onom trenutku kad je mama otišla u mirovinu, ja sam preuzeo salon, isto tako počeo aktivnije sudjelovati u radu Udruženja obrtnika Osijek, pa kroz nekakve male funkcije, kroz neke male projekte, i s vremenom se ukazala nekakva prilika gdje sam zapravo dobio prvenstveno potporu svojih članova, danas i do predsjednika i članova koji upravljaju zajedno sa mnom radom tog udruženja, i zapravo rodio se nekakav interes kroz to da uistinu i kroz nekakav vid pomlađenja i kroz vid okupljanja mladih obrtnika i istomišljenika zapravo preuzmem udruženje i da probamo napraviti jednu malo noviju, svježiju sliku. Prvi korak ka politici, možda, možda za koju godinu i kandidatura za gradonačelnika, ko zna. Hvala lijepo, takvih ambicija nemam. Sve ono što mogu povezati sa strukom doživljavam nečim što me veseli, što dio moje energije troši u nekom dobrom smjeru, i mislim da ćemo se ipak zadržati na ovoj razini. Dobro, kakva je situacija u Osječkom udruženju? Kakva je slika našeg obrtništva? Pa, slika našeg obrtništva je takva da Udruženje obrtnika Osijek uz sam Osijek pokriva i okolna mjesta i gradove, što bi reklo da imamo nekakve 2620 obrta o kojima skrbimo. Kroz cehove imamo 10 cehova koji su prvenstveno strukovno organizirani. Ono što je bitno reći je da smo u ovoj godini, zapravo u prošloj kada je bila izborna godina kod nas, uspjeli napraviti jedan izvrstan sukus mladosti i iskustva, da sam uistinu pozvao za stol sve one koji žele promišljati na koji način pomoći obrtnicima, obrtništvu, na koji način to brendirati, na koji način ono što radimo približiti našim i korisnicima, ali ujedno imati dobru potporu što se tiče legislative, gospodarenja, tako da zapravo stvorimo jednu uistinu dobru sliku i jednu dobru potporu upravo za obrtnike. Kad se kaže obrtnik, nekako velika većina nas ima sliku nekoga ko nešto radi svojim rukama, proizvodi. Je li takva situacija? Što prevladava u stvari u udruženju obrtnika kada govorimo o strukama? Pa u najvećem dijelu su to usluge. Znači, od frizera, kozmetičara, krojača, zlatara, svih onih malih za koje ja uvijek volim reći da čine sliku jednog grada, da smo mi nekakav dobar duh, jer kada prođete gradom, prvo što će vam upasti u oči su zapravo upravo ti mali obrti koji pružaju razno razne usluge. Prvo, važan smo kotač u turizmu neke sredine. S druge strane, imamo dosta proizvodnje i ono što je trenutno najpopularniji, IT sektor koji je eksplodirao u protekle 2 godine, i uistinu smo ponosni da imamo, mislim, to nam je trenutno i najveći ceh, najbrojniji, rade izvrsno, izuzetno su
pokretni, izuzetno prilagodljivi kao i svi ostali, tako da generalno sa svim tim skupa dobro radimo, dobro funkcioniramo, širimo se na dnevnoj razini i ono što je, pardon, postalo vrlo popularno i nekakvi drugi vidovi poslovanja imaju mogućnost postati dobrovoljni član udruženja obrtnika. Jako me veseli da u novije vrijeme imamo sve više i više upita. Znači da upravo naš rad i energija koju širimo daje jedan dobar impuls i ostalim poduzetnicima. Da. Često se zna reći kako su stvari prošla vremena kada se živi od velikih tvornica koje zapošljavaju tisuće radnika i ističe se kako u stvari malo i srednje poduzetništvo, ali isto tako i obrtništvo je ono što pokreće gospodarstvo ovih dana, ne samo ovdje kod nas u Osijeku, Osječko-baranjskoj županiji, već u čitavoj Hrvatskoj. Vi kao obrtnici ste dokazali da ste doista jaki. Pamtimo dvije u posljednjih desetak ili više godina, dvije velike krize iz kojih ste se iščupali, izišli, ok, bilo je onih koji nisu uspjeli, koji su nažalost propali tijekom tih kriza, ali velika većina obrtnika nastavila je raditi, preživjela je te krize i, kako se to kaže, izišla još jači iz svega toga. Je, pa ono što je važno za obrt reći, to je vid funkcioniranja u kojem vi prvenstveno odgovornost za svoje poslovanje pokrivate vlastitom imovinom. Znači, da. Svako ko je obrtnik, ispričavam se, svako ko je obrtnik, zapravo je u svojoj tvrtci od portira do direktora na svim radnim mjestima. Od nabave, od marketinga, od zaista odrade posla kojim se ta tvrtka bavi, pa i do onih drugih legislativnih pitanja u konačnici i odgovornosti. Tako da je zapravo sasvim logično da se mi najbrže prilagođavamo svim promjenama na tržištu i ako se gospodari odgovorno, onda svaka kriza pogađa manje nego možda nekakve velike trome sustave kojima treba jako puno vremena da se adaptiraju na to što se događa oko njih. Da, prošle te dvije krize, pa došla još jedna, ali nećemo ju baš nazvati krizom. Živimo u turbulentnom vremenu, stalno su neki novi izazovi, nešto novo se događa. Evo tako smo i od 1. siječnja ove godine ušli u tu famoznu eurozonu koja je opet donijela te nove izazove, prilagodbe za ljude, u stvari za sve nas, bilo da je riječ o kupcima ili onima koji proizvode, prodaju. Kako ste se vi tu snašli u svemu tomu? Znam da ste organizirali i predavanje i savjetovanje kako bi obrtnici što lakše u stvari prilagodili sve to skupa prelasku na euro. Pa tako je. Vodili smo se prvenstveno onim što nam zakon nalaže. Između ostaloga, jedna od važnih stavki koju uvijek volim napomenuti, mi kao udruženje obrtnika ili kao sekcija frizera ili kao ceh nikada i nikako ne smijemo raspravljati o konkretnim cijenama. Mm-hmm. Što nas ne spriječava da napravimo jednu kvalitetnu edukaciju na kojoj će upravo naši kolege dobiti informaciju kako na pravilan način iskalkulirati svoju cijenu. Što sve treba uzeti u obzir kada, evo, u mojoj struci govorimo o cijeni jednog šišanja ili jednog bojanja kose, jer vrlo često poduzetnici koji su dugo u akciji, koji već dugi niz godina imaju iza sebe, cijene relativno odokativno podešavaju i onda se dešava da zapravo nemaju tu brzinu prilagođavanja uvjetima na tržištu, malo kaskaju, da. To ih u konačnici puno košta. Tako da smo kroz nekakvih 6 predavanja plus jedne velike edukacije u prošloj godini nastojali uistinu u svakoj fazi kako je taj euro dolazio zaista obrtnicima približiti obaveze, približiti mogućnosti, približiti način koji prvenstveno po zakonu, a onda i praktično mogu primijeniti u svojim tvrtkama. I evo, ono što mogu reći je da je velika većina uistinu odradila sve što bi rekli po PS-u. Naravno, uvijek ima poneka iznimka i upravo smo tu ponovo za njih. Ako je nešto se dogodilo, ajmo vidjeti na koji način će se to sanirati, na koji način će taj obrt što bezbolnije proći kroz to. Naravno, euro je izazov za sve nas, podijeliti nekakav iznos sa 7,5 ili ga pomnožiti sa 7,5 je drugačije. Hodamo trgovinama i gledamo ono sve mi nešto jako povoljno. Međutim, mislim da obrtnici, bar oni s kojima sam u kontaktu, su se vrlo brzo adaptirali upravo na ovo, da je govorilo se o nekakvom povećanom nadzoru i o svemu ostalom. Mm-hmm. Međutim, vidite, mi smo poduzetnici. Zakon moramo provoditi, to je naša obveza, na to smo pristali onog trenutka kada smo otvorili svoje obrte i nismo samo stručnjaci u svom poslu, nego upravo i ono što sam rekao, poduzetnici, utoliko moramo gledati da uistinu pratimo sve ono što zakon
nalaže. Naravno, ja sam uvjeren da nekakvi nesporazumi oko nekakvih podizanja ili nepodizanja cijena, ako je došlo, će se riješiti na najmanje invazivan način upravo po gospodarstvo. Nije bilo, znači, nekakvih ekstremnih slučajeva kao ovaj o kojem slušamo evo već neko vrijeme iz Zagreba, gdje je žena zbog nekoliko centi što je podigla cijene u svom frizerskom salonu dobila nekoliko tisuća eura kaznu. Javnost je ogorčena jer u stvari je na kraju ispalo da trgovački centri zbog kojih se digla u stvari čitava ta pompa oko zaokruživanja cijena su prošli s kojekakvim upozorenjima, a situacija se prelomila u stvari na onim najmanjim, na obrtnicima. Da, pa ja ne volim reći, ja bih uvijek stao na stranu obrtnika neovisno o tome o kakvom je problemu riječ, međutim, ako je zakon jasno rekao, odnosno zakon o konverziji rekao da zaokruživanja cijena nema i da je ono u barem ovom prijelaznom razdoblju zabranjeno, onda je to nešto čega bismo se svi uistinu trebali držati koliko god je nonsens i koliko god da se radi možda o nekoliko lipa. Na nama je da odgovorno gospodarimo, ako je netko slučajno je napravio, ja pozdravljam, čuo sam da je na puno mjesta bilo samo upozorenja gdje je rečeno, ako je došlo do nekakve neprimjerene radnje koja je u malim iznosima, molimo vas vratite to na prošle cijene i zaista problema dalje nije bilo, tako da ja vjerujem da će zapravo cijela ova fama oko toga što se kako dešava, ko je koliko i na čemu kriv, uistinu proći vrlo brzo i riješiti se prvenstveno na korist, ajmo reći, gospodarstva. Da, pričamo o tom zaokruživanju na prelasku na euro, međutim povećanje cijena je nešto čemu smo svjedočili čitavu prošlu godinu kada govorimo o nama kao potrošačima. Kakva je tu situacija kod vas obrtnika? Sve je otišlo gore, na stranu sada, kažem, euro i prelazak na euro, koliko vi možete poslovati uz svu ovu inflaciju i hoće li biti dizanja cijena izazvan u stvari poskupljenjem svega onoga što vama uvjetuje rad? Pa evo ja ću reći, nekako mi je najbliža moja struka, pa kada razgovaram o brojevima, volim to provući kroz frizersku struku. Naši dobavljači su u prošloj godini cijene podigli od 35 do 55% po većini proizvoda. Sama cijena energenata, znamo i sami, struja i plin, otišli su strahovito. Nama je to gotovo najveći trošak u našem poslovanju i dakako da to utječe na cijenu. Ono što se još dogodilo je da je povećana i minimalna plaća od 1. siječnja za, čini mi se, u brutu 500 i nešto kuna. Odnosno sada je to nekih 65 eura, ako sam dobro izračunao. Što bi reklo da je i tu svaki obrt koji ima djelatnike, a koji su na minimalnoj plaći, utoliko i skuplji. Dakle, definitivno to je niz razloga koji u ovom trenutku podižu cijene naših usluga, da ne govorimo o tome da i rad na siguran način i sve one druge obaveze koje imamo, da ne kažem certifikati koje moramo imati da bismo mogli poslovati, su također po nešto višim cijenama. Naravno, pratili smo trendove, velika većina kolega je u prošloj godini regulirala svoje cijene prema gore i ja se nadam da u ovoj godini nećemo više imati značajnijih skokova. Vidjet ćemo poslije 1. travnja kako ćemo sa energentima, kako će naši dobavljači. Neki su već i najavili povećanje čak do 20%. Ono što sam rekao, mi se brzo prilagođavamo. Da. Nažalost, ako je cijena litre vode veća i mi ćemo ju morati na neki način naplatiti kao takvu, ali svima nam je sve isto. Dakle, jednostavno morat ćemo se prilagoditi onome što nas okružuje i odgovorno gospodariti. Jer kako smo prema klijentima odgovorni, jer živimo sa njima, veselimo se njihovim i svadbama i razvodima i svemu onom što se u životu događa i pratimo ih u tome, tako jednostavno i ove nekakve promjene moramo proći kroz to, moramo to nekako odraditi. Na nama je da probamo naći onaj najbolji zajednički nazivnik da i klijent može platiti uslugu koju želi, a ujedno da budemo odgovorni prema svojim dobavljačima, prema obavezama koje imamo prema Republici Hrvatskoj, prema svojim djelatnicima. Tako da evo, ja sam uvijek... Ali i obiteljima koje trebaju živjeti od nečega. Dakako, bit će tu izazova i ja vjerujem da je. Međutim, vidim da u svakom koraku koji radimo
i Hrvatska obrtnička komora pa i mi kao udruženje uistinu smo maksimalno i u želji i u nastojanjima pomoći potporu svakom naći upravo taj neki zajednički nazivnik ili pomoći nekom da ga nađe kako bismo svi ipak prebrodili ono što nas čeka i nastavili što je bolje moguće. Da, razgovarali smo nedavno i o tome, pa možda nije zgorega i sad spomenuti to u emisiji. Spominjao si energente. Ne znam koliko su ljudi upoznati s tim da obrtnici, iako su mali, što smo spominjali dosad tijekom emisije, plaćaju sve te energente kao da su veliki. Da, zapravo kod nas je trend da ako ste gospodarstvenik, plaćate i industrijsku struju, i industrijski plin, što je daleko skuplje nego kada govorimo o cijeni toga za kućanstvo. Mislim da se radi 4 puta većem iznosu po prilici. Tako da zapravo s ovim povećanjima će to biti prilično velik udar. Uzmete li obzir da jedan fen u salonu radi 6-7 sati na dan, to budu poprilični iznosi. Međutim, evo, vidjet ćemo, to je tako. Hrvatska obrtnička komora se već kroz niz akcija borila da se te cijene ili stabiliziraju. Imali smo i akciju Obrtnik Plus i niz nekakvih pogodnosti koje uistinu pomažu u nekom omjeru u kojem je to moguće. Naravno, ako je cijena nečega velika, ne možemo ni očekivati da će netko u vladi doći i reći, evo sad ćemo vam to skinuti do nekog. Nažalost, zakoni i propisi su takvi, moramo ih se držati, ali možemo pokušati raditi na tome da budu ipak nešto prihvatljiviji upravo za one najranjivije, za one kojima je to najveći dio troška u poslovanju. Da, kroz ovih nekoliko mjeseci koliko si predsjednik Udruženja obrtnika grada Osijeka, pretpostavljam da si dobio dobar uvid iz ove druge perspektive kako stvari funkcioniraju. Postoje li neki problemi, nešto na čemu se treba raditi ili su to sve u stvari samo uvjetno recimo sitnice kako bi se još dodatno unaprijedilo poslovanje? Ba, ono što ja volim reći, najteže je osuvremeniti obrtništvo u cijelosti. To je nešto što sam ja doživio kao prvenstveno svoju misiju u ovom. Okupiti sve, pozvati sve za isti stol i davati nove ideje, nove kuteve gledanja na poslovanje. Evo upravo ono o čemu smo pričali, nema više velikih tvornica gospodarstva. Većine zemalja u našem okruženju upravo funkcioniraju na tim nekakvim malim ili srednjim poduzetnicima gdje ta tvornica više ne broji 800 uposlenih nego 50 ili 70. I upravo je to dobro jer se vrlo lako prilagođavamo svemu onom što nas okružuje i utoliko smo manje ranjivi i uspješniji. Dakle, kroz dobar niz edukacija, savjetovanja, ideja i projekata, ja sam siguran da ćemo moći napraviti jako puno. Isto tako, drugi dio nekakvog mog promišljanja što je danas obrtništvo najpotrebnije je jako dobra suradnja sa školama koje izbacuju kadar koji je nama neophodan, gdje ta popularnost upravo zanimanja u obrtništvu je pala, jer bolje je možda završiti fakultet, sjesti za nekakvo računalo i raditi nekakav posao, je. Ali je činjenica da vama danas jedan keramičar nerijetko zarađuje više nego kirurg i da nekakav moler koji želi i hoće i radi i zna može zaraditi i uistinu jako lijepo živjeti od svog posla, a trenutno smo upravo sa takvim zanimanjima u deficitu. I ovo je možda isto prilika možda pozvati i mlade da promisle malo o tome što bi zaista željeli raditi u životu. Da, obrtnički poslovi su malo drugačiji, oni zahtijevaju možda malo više od nas, ali i daju puno više. Kontakt sa ljudima je drugačiji, krećete se svuda, imate dobar uvid u sve oko vas na jedan sasvim drugačiji način, a ujedno su i poslovi u većem dijelu gdje se uistinu od njih, ako su dovoljno suvremeni i dovoljno up to date, što bi rekli, mogu pružiti puno. Da, jedno vrijeme jest bilo da su ta strukovna ili obrtnička zanimanja bila manje, odnosno poslovi bili slabije plaćeni. Ljudi su doista radili za sitne novce. Kao što si i sam sad rekao, više to nije tako. Znamo svi koji trebamo nekog majstora da nam bilo što popravi, da to više nije neka sića, da su doista ljudi sada i plaćeni za ono što znaju, za što su se školovali i za što rade u krajnjem slučaju, da
ne vrijedi, onda bismo uzeli pa bismo sami to riješili. Ako ne znamo sami, znači da nam treba stručnjak, a stručnjaka treba i platiti. E, upravo tako. Znači, sva su se zanimanja više manje isprofilirala od građevine do elektromehanike, do automehanike. Da. Znači, gdje god dođete, taj majstor će odraditi svoj posao prvenstveno odgovorno i kvalitetno, ali će ujedno imati priliku i svoje znanje naplatiti na primjeren način. I to je ono što ja vjerujem da je budućnost upravo našeg uspješnog gospodarenja, budućnosti našeg okruženja, da dobar dio mladih ljudi usmjerimo upravo ta zanimanja. Ona su tražena, potrebna, su čak i teško i uvesti dovoljno radne snage, jer čujem da je to vrlo popularno u novije vrijeme u mnogim strukama, jer jednostavno nemamo dovoljno svojih kvalitetnih kadrova. I evo, ja se nadam da ćemo kroz neko vrijeme pred nama i na tome moći prilično poraditi. Da, e sad da ne ispadne da obrtnici samo rade i rade, znate se vi dobro i zabavljati kad stravimo sa strane ove godine pandemije, sad krećemo ponovno svi iz početka, pa ćete tako i vi krenuti ponovo sa nekim događajima koje ste morali staviti po strani, jer sva ona velika druženja naravno nisu bila dopuštena. Nešto među prvim što je na redu je Krabuljna zabava. Hoće li biti nešto od toga? Evo, nažalost, od Krabuljne zabave ove godine neće biti ništa. Informacija je stara od sinoć. Sinoć smo donijeli odluku da ipak u taj projekt nećemo uspjeti ući. Dakle, o čemu se radi? Moja je velika želja bila, ne možda u tom trenutku ni preambiciozna, vratiti Krabuljnu zabavu koja već 15. Godina nije bila. Međutim, sve ovo što se događalo od nove godine na ovamo potrošilo je puno vremena i resursa, da, i mene i mojih kolega koji su uistinu svim srcem nastojali prvenstveno pomoći i pripremiti obrtnike od siječnja na ovamo za ono što smo trebali. Udruženje obrtnika sam preuzeo u 9. mjesecu. Imali smo već 2 ili 3 velika projekta koje smo radili u 12. mjesecu, uključujući noćni friz koji je ove godine, odnosno prošle, bio veći nego ikada i po meni vrlo uspješan. Imali smo u gostima delegaciju iz Slovenije koja nam je uvelike pomogla sa svojim iskustvima i u obrtništvu i u poduzetništvu, ali i u uvođenju eura kod njih. Da. Pa smo vidjeli da koliko god da smo malo bili nezadovoljni nekakvim fazama uvođenja eura kod nas, puno, puno organiziranije i bolje smo ušli u to nego što su oni. Kod njih je to dugo trajalo i bilo je poprilično bolno za gospodarstvo, da, kod njih. Tako da, kroz sve to što se događalo, potrošili smo vrijeme nužno potrebno za organizaciju i kada smo raširili karte na stol, dogovor je pao, ajmo to ipak odgoditi. Tako da, evo, obećajem zasigurno na godinu obrtničku Krabuljnu zabavu, a ono što je trenutno u povojima, s obzirom da nismo sada uspjeli, pokušat ćemo ići na nekakvu žetvenu ili eventualnu berbenu zabavu koju bi isto tako pokrenuli, pa ćemo vidjeti ako bude. Možda uspijemo napraviti umjesto jedne zabave koju smo imali 2 u godini. Dobro, ideja ne nedostaje, to je najvažnije. Pa je, evo, uistinu okružen sam prekrasnom ekipom mladih ljudi koji su, ne znam, od mog godišta pa na mlađe, plus iskustvo koje imamo već stalnih članova koji su vrlo aktivni i zapravo stalno dolaze nekakve nove ideje, mogli bismo. Međutim, kad radite godišnji plan, morate ipak to nekako ukalupiti. Imamo mogućnosti, imamo sredstava, imamo sjajnu ekipu ljudi. Ono što nam u nekom trenutku pomalo nedostaje, puno toga smo naglo počeli, puno toga nas tlači, da nismo možda s tim u ovom trenutku računali, tako da smo malo usporili, rekli ok, idemo oprezno i da uistinu oni projekti koje budemo radili budu kvalitetno odrađeni do kraja. Možda je to, bar po meni, najbolje i najzahvalnije rješenje za ovo. Da, ima vremena za sve ostalo. Sigurno. Idemo se sad okrenuti onom temeljnom zanimanju. Kao što si i sam spomenuo na početku, u stvari frizer si i to je nešto uz što si i odrastao uz mamu. Pa tako je, evo, ja sam od najmanjih dana, ono, znam da mi dan danas klijentice kažu, ja te se sjećam kad si uletio u salon, šibnuo školsku torbu u kut i rekao, mami, ja se idem igrati. Dakle, odrastao sam uz tu struku, naravno u nekim fazama potpuno nesvjestan svih onih izazova koji taj posao sa sobom nosi. Sin uspješne majke koji u nekom trenutku pokušao parirati i ući u struku. Dakle, nije to bilo baš tako lako. Ja sam sin samohrane majke koja je, kao i vjerojatno sve majke, bila jako brižna i vodila računa o tome da me ne usmjeri krivo. Da. Pa sam tako, ja ono ljeto između 6. i 7. razreda osnovne škole, pa između 7. i 8. dobar dio ljeta proveo u salonu.
u nekakvim pomoćnim poslovima, jer je mama željela da posao doživim i s one njegove teže, zahtjevnije strane, da ga doživim u istinu onako kakav je. Nije to samo druženje s ljudima, pravljenje nekakvih frizurica i uzimanje novca na kraju cijele priče. Tako da sam zaista posao doživio odmah u startu u onom najoštrijem smislu i svidjelo mi se zapravo. Upisao sam srednju školu uz posao, učenje i izazove koji dolaze. Naravno, uvijek morate biti na 100% i bolji i tako dalje. I dan danas je moja kćer koja je u nekoliko navrata rekla da bi vrlo rado postala frizerka. Ja sam rekao, vidi, možeš, nije problem, ali moraš biti najbolja. Da. Ne pristajemo na prosjeku. Ona je rekla, dobro, potrudit ću se. No, vidjet ćemo korak po korak, imamo još nešto vremena do te odluke. A ja evo sam kroz natjecanja, kroz niz drugih aktivnosti koje je moj posao, se izgrađivao s vremenom, ušao u to, puno ulagao u svoje znanje, što sam htio i što sam morao jer me mama tjerala. Tako da sam i proputovao dosta. U nekim fazama sam počeo raditi kao edukator za dva brenda i to je bila jedna vrlo zanimljiva etapa od 5 do 7 godina gdje sam svoja znanja oštrio, ne bih li ih još uspješnije prenio s kolegicama. A sad mislim da sam onako zaokružio tu cjelinu i kroz nekakav humanitarni rad u poslu, pa onda i kroz nekakvu modu, kroz promicanje mode. Mislim, realno prođite ulicama grada, vidjet ćete da osječke žene zaista su vrlo modno osještene, da evo reći ću 80% slučajeva imaju vrlo lijepu kosu. Znači, to da sam se htjela do toga pitati. Drži. Ima li te profesionalne deformacije koja negdje čuči u svima nama? Ocjenjuješ li i procjenjuješ izgled žena i muškaraca koje susrećeš po gradu? Dođe li ti nekad da prođe kroz glavu, kako bi te rado ošišao? Pa nemam taj poriv da nekoga uredim naglo, ali ono, kao vjerojatno je svako u svom poslu, prođete gradom. Nekad mogu proći i ne primijetiti, ali baš ništa, ako nešto baš ne strši na roza i ljubičasto. Ali ima dana kad zaista šetam gradom i primjećujem puno toga, ono, nekad sam više ili manje zadovoljan, ali u nekakvom prosjeku osjećanke, kada bismo gledali, imaju od bijele do crne kose. Sve tehnike koje su trenutno popularne možete vidjeti i možete ih vidjeti kvalitetno napravljene. Generalno, evo, proći ću Zagrebom, vi imate 3 modela boja kako žene hode gradom i to su ta nekakva 3 šprancna modela i to ćete na većini vidjeti. Tek tu i tamo neko odskoči nečim. U Osijeku to nije priča i evo, ja sam silno ponosan i uvijek kada počinjemo pričati o frizerstvu, o struci, onda ja kažem, Osjećani jesu već 50 godina daleko najbolji frizeri u Hrvatskoj i ne samo zato što su to Osjećani ili što su moji ili što sam ja ovdje, nego zato što je poznato da, evo, i preko udruženja obrtnika, kad su neka natjecanja, barem jedan autobus ide. Kad su nekakvi seminari, imate dobar odaziv, ljudi se educiraju. Jedna od misija koju sam ja imao strukovno, činilo mi se u jednom trenutku da osječki frizeri nisu baš svi pomireni sa svima i da ta suradnja ide na malo taštine, malo straha od konkurencije, malo nekakvih. I evo, kroz zadnjih 6 godina mislim da sam uspio uistinu dovesti to da osječki frizeri jako lijepo surađuju, jako lijepo razgovaraju o svemu, da nije problem nazvati kolegicu i pitati ju za nešto. I evo, to me jako veseli ako to budemo uspjeli onako kako se to vidi na ulici i do kraja provesti u djelo između sebe, bit ću jako ponosan i zadovoljan. Koliko ima prostora za edukacije, ako ćemo gledati Hrvatsku, za nekakvo profesionalno usavršavanje frizera? Pa ima prostora uvijek. Dakle, ono što je kod nas specifično, kada čovjek počne raditi u svom zanimanju, u svom salonu, ovisi prvenstveno o sebi, komunikaciji sa klijentom, eventualno trendovima koji nam dolaze, što putem e-maila, dobavljača, nekakvih novih ideja, zamisli. I čini mi se da svako od nas nađe neki svoj model po kojem funkcionira kroz to, a taj model postane relativno uzak. I svaki odlazak na neku edukaciju nas širi. Naravno, imamo nacionalne, imamo internacionalne. Vrlo često je u novije vrijeme teško izdvojiti tolika sredstva. Svjesni smo da sve ove krize koje su ostavljaju sve manje prostora za investiranje u sebe, u svoja znanja. Da. Međutim, to je neminovno. Ja uvijek kažem da naši klijenti zaslužuju i doći u lijep prostor, imati educiranog i zadovoljnog frizera koji će upravo ono što je danas prošlo Milanom,
Parizom ili Londonom donijeti u svoj salon. Možda u nekoj svojoj varijanti, ali ne. Mi ćemo, evo, i osobno, ali i kroz taj rad u udruženju nastojati da onih možda 3 ili 5 kolega koji odu negdje ta znanja prenesu i ostalima. Mislim da je to misija svih nas da zapravo dižemo razinu svijesti i znanja kako nas, ali tako i naših klijenata, jer mislim da je edukacija i klijentica koja ulazi u salon jako važna jer zna točno kakvu uslugu očekuje, što bi željela. Možda je 30% edukacije, to će se većina mojih kolega složiti sa nama, a to je da 30% informacija koje dobijemo, dobijemo upravo od naših klijenata. Mm-hmm. Vrlo često žene dođu sa onim popularnim fotografijama, ja bi ovako, ali to ovako izgrađuje i nas. Vrlo često pomičemo granice struke, granice nekakvih matematičkih izračuna, boje, granice, možemo li šišanjem dobiti upravo to nešto što žena želi, a kosa možda nije nužno taj tip. Mislim da je kvaliteta i odlika svakog frizera da pokuša pomicati te granice i naravno osvještavati klijente kako bi slika svih žena i muškaraca koji šeću gradom bila što ljepša. Da, često se znaju frizeri žaliti upravo na te famozne slike i to, ja bih htjela ovakvu frizuru. Koliko prema nekim tvojim iskustvima su spremne prihvatiti da kosa nije za takvu frizuru, jer ne može se ni vi frizeri čuda raditi, možda s nekim umecima, ali onda i ta cijena te frizure ide nebu pod oblake. Pa dobro, ja kad govorimo upravo o našim mogućnostima, sposobnostima, u konačnici cijeni toga, kažem da postoje 3 nekakve razine naše usluge, a to je ona uobičajena usluga, biznis usluga koja bi bila već nešto malo zahtjevnija. Imamo naslovnicu modnog časopisa. Žena, ako želi ovako izgledati, imati svaki dan urednu kosu, lijepo pobojanu, ošišanu, da je ona uredno isfenirana i možda bolje nego što je to si neko može sam učiniti kod kuće, to je nažalost jedna cijena koja je višlja. Sukladno i zanimanju i načinu života i navikama, svatko bi se trebao uklopiti u nešto. Mislim da je kod frizera jako važno zapravo onih 15 minuta prvih u frizerskom salonu kada klijent stalni ili novi dođe, sjesti i pošteno razgovarati o svemu. Često puta kažem klijentima, nemojte zamjeriti, sad kad razgovaramo o prednostima i nedostacima, o mogućnostima, i onda ćemo reći što od toga možemo izvesti. I tu onda obično je taj dobar rezultat na kraju ili prihvaćanje nečega da se ne može, ne izostane. I sam sam kao mlad bio možda malo preambiciozan u niz navrata, pa smo pokušavali nešto. Treba naći da uistinu znanje i struka definiraju svoje i to treba uvažiti. Ja sam sklon misliti da 95% naših klijenata bez ikakvih problema prihvaća da ipak postoje nekakva ograničenja, a za one koji su zahtjevni uvijek postoje ekstenzije, umeci svih vrsta i fela, nađe se načina da se i tom dijelu klijenata udovolji. Da, trendovi u stvari su dobri, možda evo, ako želimo možemo ih i trebamo pratiti, ali ne robovati im. Upravo tako. Od boravka u frizerskom salonu, kada govorimo o onom esencijalnom smislu, da jedna žena dođe i kaže ok, ja sad imam 2 sata za sebe, to su moja 2 sata. Ono što se vrlo često događa je da nažalost svi brzo živimo, imamo jako malo vremena za sebe i puno klijentica mi ulazi s vrata i jel može za sati 45, ja već ne može. To je 2 sata i ta 2 sata treba. Znači i taj boravak bi trebao biti ugodan, a onda i samim time sve ono što dolazi kao usluga ne izostaje. Klijent mora biti zadovoljan, mora iz salona izaći u istinu s onim pošto je došao. Kakvo je tvoje mišljenje o ovim aktualnim trendovima koji vladaju u svijetu kada su u pitanju frizure i njega kose? Pa mogu reći nekoliko stvari. Unatoč financijskim izazovima, kad govorimo o tome da proizvodi koji dolaze novi su uistinu sve skuplji i skuplji, da su postojeća koji su dobri u pravilu još skuplji, mi možemo nevjerojatno puno toga učiniti i nevjerojatno puno toga dati svojim klijentima. Šišanje je stvar znanja, iskustva, dobrog alata i pribora kose. Međutim, kada govorimo o koloru, kad govorimo o nekim izazovnijim načinima, važno je klijentu u startu reći je li to nešto što može biti kroz mjesec do mjesec ili je to nešto što treba održavati u salonu svako neko vrijeme od preljevanja, od nekih izazovnijih boja.
Trendovi sami po sebi su sad sve ženstveniji. To je nešto gdje se ja vidim. Kažu da u našoj struci postoji engleska i francuska škola šišanja i oblikovanja geometrije. Trenutno naginjemo Francuzima. Još uvijek je to, evo i kod vas možemo reći, to je jedna geometrijska linija, ali ona je meka, ona je malo istanjena, ima nekakav volumen, nije onako prezaglađena i stremi se upravo tom volumenu, valovima, kovrčama, ako treba afro kovrčama, nekakvom stilu koji je onako prilično za pojmove unazad 3-4 godine kad se kosu samo peglalo zaista drugačije. I mene to jako veseli jer smatram da nikada ne treba frizura nositi ženu nego žena frizuru. I to je ono gdje treba naglasiti taj izgled. Ista stvar se događa i u muškom dijelu gdje su to brade, ali one moraju biti uredne ako neko želi, ako pristaju. Ako je kosa u pitanju, ona nije više samo užasno kratka, ona ima nekakve svoje gradacije. I zaista kada prođete gradom u Osijeku imamo niz jako dobrih muških salona i to se uistinu i na ulici i svuda prepoznaje, kao što sam i rekao. Znači, trendovi kroz toplije boje kombinirano sa nekakvim sjenčanjima, ali ne više nužno da to bude onaj famozni ombre ili nekakva varijanta balajaža, nego je zapravo trend da upravo individualno prilagodimo tehniku bojanja ili sjenčanja osobi. Ako je to asimetrična frizura, naglasit ćemo možda više oko lica ili više zadnji dio ili samo jednu stranu frizure. I to nam daje zapravo, mene osobno veseli da nam to daje jednu veliku širinu, jednu mogućnost da uistinu svakom prilagodimo svoj posao i da radimo onako unikate gdje je svaki od njih poseban na svoj način. Da. Šišanje, bojanje, održavanje u stvari kose, rekli bismo da je nekakav temelj. Koliko često imate prilike raditi frizure? Nekada kroz povijest znamo da su žene imale puno maštovitije kreacije svakodnevno na svojim glavama. Danas se čini da je taj dio poprilično pojednostavljen. Pa je, jer sam način života je puno ubrzaniji. Žene žele prvenstveno praktično. Ono što je naša zadaća, a teža je nego nekad, je za one prilike koje nisu svakodnevne napraviti transformaciju iz jedne vrlo jednostavne, praktične, zahvalne frizure za održavanje nekakvu posebnu. I upravo tu smo, evo ja u svom salonu i sa osobljem, dali veliki naglasak upravo kako bismo izašli u susret svakoj takvoj klijentici. Imamo dovoljno utakmice o nogama da uistinu možemo svaku frizuru pretvoriti u onu neku posebnu. Dugo godina sam bio da šljokice idu samo za novu godinu, sad su one postale sastavni dio subotom na večer. I kažem, na nama je da ženu iz jedne poslovne ili iz nekog drugog okruženja pretvorimo u divu na jednu večer. I to je ono što mislim da će biti najveći izazov i meni i svim našim kolegama u ovom vremenu gdje uz brzi život moramo raditi velike transformacije. Ali tu u stvari u tom dijelu onda ta vaša kreativnost najviše dolazi do izražaja? Pa je, jer doživjeti svakog na nekakav drugačiji način, dati pristup toj osobi, da ju začaramo za nekakvu prigodu, je stvar upravo umijeća, ali i htjenja vrlo često. I ono što mislim da će vrijeme koje donosi na sve više gurati upravo u tom smjeru da jedna majka, žena je i majka i supruga i djelatnik u nekoj tvrtci, puno izazova i frizer će zapravo biti mjesto i odmora, ali upravo toga da se taj predah iskoristi za dočaravanje, ako je to frizer, kozmetičar, zapravo svi mi koji smo u industriji ljepote, u nekakvim uslugama, prilagođavat ćemo se zasigurno upravo tom trendu da žena dobije što više u malo vremena i da to bude najmanje stresno za nju. Da, i nekako kad bi bilo da moramo ostaviti mobitele na ulazu i doslovno se opustiti kada uđemo u frizerske salone, bilo bi idealno. Za sam kraj još riječ dvije o zdravlju kose. Koliko su Osjećani i Osjećanke svjesni toga da u stvari ima ona jedna uzrečica da je samo zdrava kosa lijepa kosa? Pa je. Kosa ako je zdrava je lijepa, to se vidi, to je nešto o čemu možemo govoriti na ovaj ili onaj način.
postalo je vrlo popularno da vrlo često naši klijenti uzimaju stvar u svoje ruke. Mm-hmm. Pa je to i bojanja, i peglanja, i vrčenja na Figaro, prijateljica, prijateljici. I nerijetko se dogodi da mi neko dođe u salon i kaže šta ćemo sa ovime. Ja kažem, znate što, probat ćemo još to i sljedeći korak je svećenik, jer možda samo još on može pomoći. Zapravo, vrlo često se klijenti jave u dosta kasnoj fazi, mm-hmm, posušene kose. Ima načina, mi u salonu imamo 10 tretmana, tehnologija danas puno toga omogućava. Kemijska industrija je napredovala i napreduje iz dana u dan. Znači, dolaze stalno nekakve nove tehnologije koje nam pomažu. Međutim, trajno njegovana kosa je uvijek trajno njegovana, ali i za one koji su možda zabrazdili u nekakav pokos, imamo rješenja koja mogu tu kosu barem sačuvati u tom stanju kako ne bi bila lošija. Tako da radimo na tome da svima izađemo u susret, da upravo ta zdrava kosa bude zdrava i uvijek ćemo raditi na tome da to tako i ostane. Da, govorili smo o trendovima, nekako čini se da se sve vraća i u nekoj smo fazi tamo nekih 80-ih godina kada je u pitanju odjevanje kod mladih i to. Hoće li se vratiti minival? Ne, minival se već vratio to u fantastičnom nizu različitih gradacija. Dakle, prvo ću krenuti od jedne neuobičajene, bar za širu javnost. Dakle, jako puno mladih momaka danas, mm-hmm, radi minival. Te sa strane isfedane ili izbrijane frizure sa kovrčama su vrlo popularne, atraktivno izgledaju, kosa ne iziskuje puno brige, da. Dakle, to je pranje, regenerator i rastresanje, to su krupniji minivali. Kada su u pitanju dame, on dolazi jako, mi ga vrlo često i radimo, postoje nekakvih 7-8 različitih tipova. Dakle, minival je gotovo jednako kompleksan, možda je kompleksniji od samog bojanja kose. Mm-hmm. Velika većina klijenata toga nije svjesna, onda inzistiramo i mi, tu pomažu one fotografije. Dajte mi da vidim kako biste vi željeli izgledati, mm-hmm, s tim minivalom. Ono što je unatoč napretku kemije još uvijek malo ograničavajuće je da jako izbiljene kose, jako bojene kose ne podnose minival. Ja osobno u tom trenutku kažem, to nećemo raditi. Ako neko drugi možda ima želju probati, mislim da ne, jer mislim da je prvenstveno dobar izgled i zdravlje kose klijenta uvjet. Međutim, na dugim kosama gdje se kosa prebija lagano, dobijete blagu valovitost, ili ako neko ima umjereno valovitu kosu pa ju je teško izravnati da bude, mm-hmm, ravna, a nije ni dovoljno valovita da bude kovrčava, onda taj jedan push-up lagani, mm-hmm, uistinu pomaže kako bi klijentica zapravo ono što smo rekli, brzom načinu života, protresla glavom i uvijek imala urednu kosu. Tako da, evo, minival je veliki comeback i nešto što će biti izazov, ja vjerujem, sve više i više. Ali evo, veselimo se i tom dijelu našeg posla. Ja. Zašto ne? Odlično. Tibore, hvala lijepo za ovaj prvi dio. Selimo se u drugi studio pa nastavljamo. Hvala vam. I evo nas, dakle, preselili smo se u ovaj drugi studio gdje ćemo nastaviti u onom ležernijem tonu. Kao i uvijek idemo iskomentirati fotografije koje si nam donio, pa ćemo krenuti kronološki sa slikom koju smo nazvali Skroz mali. To su one slike koje u stvari tu negdje ova naše generacije valjda svi imamo. Da, to su slike koje svi imamo, pa evo da povežemo malo prethodni razgovor sa ovim, i to je slikano u jednom obrtu, mm-hmm, i to u obrtu Sege koji je više ne postoji, nažalost, u Kapucinskoj ulici u Osijeku, i ta slika je dugi niz godina bila na vratima, a ja se sjećam da sam u jednom trenutku kao dječak s mamom u šetnji rekao, ono je moja slika tamo. I utoliko mi je draga. I drugo, imao sam plavu kosu, što opet pokazuje sve te neke transformacije jednog čovjeka od djetinjstva do evo faze kada gotovo vraćaš da nema. Vraćaš se polako na plavu. Da, vraćam se na prozirno. Evo, ja sam baš onaj očiti primjer da se kroz život mijenja kosa. Od plave jako guste do crne, koja je bila ono na lonku šišana, mm-hmm, što kaže, mama, nisam znala što da radim, koliko si imao kose. Onda sam bio valovit negdje tamo u razdoblju puberteta. Te slike sam namjerno izostavio za ovdje. Pa smo onda imali onu popularnu futbalerku. I poslije toga je se kosa nekako počela rijediti. Mislim da je to jednostavno rad sa
ženama izazovi današnjeg života čine da... da. Ovako lijepo lice ima malo više prostora. Da, ekstremni primjer toga plav i crn, baš smo i, evo, i u emisiji to komentirali, je aktualni zamjenik gradonačelnika Dragan Vulin. Moram priznati da sam se kod njega baš šokirala kad sam vidjela fotografiju gdje je baš ponovo plav bio kao dijete, a sada čovjek... valjda nema ni jednu sjedu, koliko mu je crna kosa. Idemo dalje s tvojim fotografijama. Sljedeća, ono što smo spominjali u ovom drugom, odnosno prvom dijelu emisije, fotografija s mamom. Pa tako je, mama je uvijek bila potpora, gurala me i u smislu natjecanja i u profesionalnom smislu, pa u konačnici neke kvalitete su došle i odgojem i forcom. Tako da puno toga smo odradili. Do sad, i evo, zahvalan sam zaista na svemu što je i privatno i profesionalno me izgradilo. Naravno, mislim da je temelj svakog od nas da stasa iz obitelji pa se onda kasnije razvije samo nešto drugo ili nešto naprednije. Tako da, evo, mama je osoba koja je uvijek bila zapravo nekako iza mene, pa evo, čini mi se na toj fotografiji se na taj način vidi da motri ono što se dešava. Je, to me guralo u tom natjecateljskom dijelu, mm-hmm. u početcima u struci, pa evo i sad, tako da... to bi nekako bio moj komentar. Da. Sljedeća fotografija je vezana uz natjecanje. Koliko danas ima natjecanja i prilika za odlaske na natjecanje? Pa da kako, s obzirom na krize koje su jedna, druga, treća, peta uzimale danak na globalnom polju toga, imamo ta zvanična europska, svjetska, mm-hmm. imamo nekako nacionalno natjecanje. Međutim, ona natjecanja koja su prije u, pa reći ćemo, u XU, pa i u našem okruženju bila puno dinamičnija. Da. Bilo ih je više, su malo pala upravo vjerojatno iz razloga troška organizacije, pa u konačnici i mogućnosti da se frizeri prijave i sudjeluju na tome. Svako natjecanje za koje se jedan prosječan frizer priprema, traje priprema od 1 do 6 mjeseci. Mm-hmm. To su velika odricanja kao i u sportu, jer je to na dnevnoj razini rad 3, 4, 5 sati nakon radnog vremena. Tu je i model. Tu su enormne potrošnje našeg materijala koji je generalno skup u takvim prilikama. Tako da ima natjecanja, ali znatno manje nego što je to u nekom trenutku bilo. Ja sam uvjeren da će s vremenom se to ponovo vratiti na one neke normalne okvire. Međutim, proći ćemo kroz ovo. Ovo nam daje priliku da se bistrimo, oštrimo, da svatko od nas se pronađe ko želi ući u taj segment našeg posla i da se lijepo iskristalizira jedna dobra ekipa koja bi kasnije, kada i zaživi veći broj natjecanja, bila još agilnija i pojavljivala se posvuda. Da, moram priznati, imala sam prilike u nekoliko navrata kroz posao biti na tim natjecanjima i ni u jednom trenutku kao promatraču mi nije bilo dosadno, onako baš s nestrpljenjem se očekuje kraj i da vidimo onaj krajnji rezultat i koliko u stvari puno toga se kvalitetnim radom može postići kada je u pitanju nečija frizura, nečiji izgled. Je, uistinu, ako govorimo o slobodnim kategorijama gdje mašta nema ograničenja, nerijetko se dešava da na svjetskoj razini, ako govorimo mm-hmm. o natjecanjima, sinergija kozmetičara, frizera mm-hmm. radi kao jedno, pa tako imate zanimljiva natjecanja u body paintingu, pa onda frizeri opet nadograde svoj dio na to kao partner. U frizerskom dijelu imamo kozmetičare koji zaista čuda čine od naših modela, da bi to bilo uistinu posebno drugačije. Jedna od kategorija je tako zvani black trophy, gdje se na tamno putim modelima rade frizure, s obzirom da se to u pravilu drugačije kose i izazovi. Znači, jedan odlazak na svjetsko natjecanje ili kao član ekipe ili samo kao posjetitelj je uistinu za svakog od nas iskustvo za cijeli život, jer u 2 dana možete vidjeti toliku količinu sadržaja, toliku količinu proizvoda, toliku količinu svega da dolazite kući, treba vam još 2 tjedna da se to nekako slegne u glavi, da zapravo budete svjesni što ste sve doživjeli unutar, ne znam, 2-3 dana vremena tamo. To je ono dinamika. Kažu da prosječno svjetsko natjecanje frizera ugosti oko 120 tisuća ljudi u vrlo kratkom vremenu, u pravilu iz naših struka, tako da to je ono Disneyland za frizere. Da. Sljedeća fotografija vodi nas iz frizerskih salona i natjecanja van, jedna fotografija sa konjem. Pa da,
ja sam imao jednu vrlo kratku zapravo jahačku karijeru. Tri puta za redom sam u vrlo kratkom razdoblju letio s konja i onda sam odustao. Shvatio sam da to nije za mene. Međutim, moji prijatelji su se cijelu svoju mladost bavili konjičkim sportom i evo, to je jedna meni jako draga kobila mog prijatelja koja je bila velika maza, da smo znali tako za potrebe fotografiranja se malo ludirati. Ova fotografija je proizvod upravo toga. Da. I za kraj se ponovno vraćamo obitelji, ali ovoj novijoj, friškijoj obitelji, iako opet si okružen ženama. Pa je, evo, moja velika radost i uspjeh je upravo moja obitelj. Supruga Ksenija i kći Helena su mi onako i velika potpora i mislim da su generalno smo jedan dobar sukus. Supruga je isto vrlo uspješna u poslu koju radi, dosta je angažirana kao ja u svom poslu. Kći je sada u fazi kada nas fantastično prati. Ona sama obavlja niz svojih obaveza, tako da jako, jako dobro funkcioniramo preko tjedna, a vikendi ili nekakva određena razdoblja su velika radost upravo u vidu nekakvih malih godišnjih odmora, bjegova, kad zaista provodimo vrijeme zajedno vrlo kvalitetno i družimo se na različite načine. Super. Supruga, aktualna ljubav, a sjećaš li se one prve simpatije? Da. Sjećam se one prve, to je počelo negdje početkom osnovne škole. Zapravo, da budem iskren, ne sjećam se imena te djevojke, ali se sjećam da je imala zlatno plavu dugu kosu. Zlatno kosu. Da, to je nekako loše po mene završilo, ali dobro. Prva ljubav je prva ljubav. Neka se pamti kao neuspjeh. Definitivno. Ljubav prema životinjama, pretpostavljam, ne zaustavlja se na konjima. Ne, nikako. Uvijek smo imali ili čuku ili macu i dan danas, evo, mama ima, koja živi s nama u istoj kući, ima bubicu psa. Mm-hmm. Dakle, pas je uvijek nekako bio dobar prijatelj, lagana obaveza za prošetati, pomaziti se. Tako da zapravo životinje su dio naše obitelji uvijek bile. Ja vjerujem da ćemo to tako gajiti u budućnosti. Hobi, da, bavim se iz hobija fotografijom, to mi je malo i vezano uz posao, ali je onako jedna uistinu strast gdje imamo nekakav ispušni ventil koji bi upravo kroz to bio ili u korelaciji sa prijateljima ili nešto što je vezano za posao, ali da, uvijek otići fotografirati, raditi nekakve kampanje, to je izazov koji opušta, koji čini odmak od svakodnevice, od posla i to je nešto što uistinu jako volim. Po pravilu film. Vrijeme mi ne dopušta knjigu. Svojedobno sam vrlo rado čitao knjigu pa kasnije gledao film i radio takav vid povezivanja. Međutim, vrijeme i način života su radije za film. Sažao ćemo se u 90-ak minuta i idemo dalje. Tako da, film. Pa evo, jednu sam rekao, volio bih malo izregulirati svoju kilažu. To je nešto što mi je vječni porok, jer sam između ostaloga i hedonist pa i gurman. Tako da teško odoljevam tom dijelu svog okruženja, a i volim kuhati, pa onda utoliko jedno s drugim. Ali evo, nadam se da ćemo to riješiti. Sve ostalo u jednoj domeni normalnog života, mislim da sam više manje postigao. Nemam nekakve velike neostvarene ambicije. Baš se onako dobro osjećam s onim što me okružuje. Evo, nadam se da ću u tom ritmu uspjeti i dalje. Odlično. Pridružujem se željama da i dalje bude tako uspješno i što je moguće više opušteno, jer to je ono u stvari što nam svima sve više nedostaje u užurbanom načinu života. Hvala lijepa na dolasku i na podijeljenim informacijama. Hvala i na pozivu isto tako. Poštovani gledatelji, hvala lijepa i vama. Kad već zahvaljujemo na tom što ste odvojili svoje vrijeme i proveli ga uz program Osječke televizije, uz emisiju Obje strane ogledala, vidimo se ponovno za 2 tjedna.